U prostorijama grada Vodnjana održano je svečano potpisivanje ugovora za financiranje programa, projekata, manifestacija i aktivnosti od interesa za opće dobro koje provode udruge i druge neprofitne organizacije na području grada Vodnjana za 2021. godinu. Svečanom potpisivanju ugovora prisustvovali su pročelnica Upravnog odjela za društvene djelatnosti i opću upravu Nancy Đakin Marsetić, pročelnik Upravnog odjela za poslove gradonačelnika Filip Macan i zamjenica gradonačelnika Dirijana Delcaro Hrelja. Mene veseli da je jako puno prijava pristiglo, konkretno 55, a 54 ugovora je sklopljeno. To su projekti, kao što sam rekla, programi razne aktivnosti iz područja društvene djelatnosti, predškolskog odgoja, kulture, socijalna skrb i zdravstvo, ali imamo iz Ureda za gospodarstvo i EU projekte koji smo isto dodijelili neka sredstva za poljoprivredu i turizam. Grad Vodnjan već šestu godinu zaredom provodi javni natječaj za financiranje programa, projekata, manifestacija i aktivnosti od interesa za opće dobro koje provode udruge i druge neprofitne organizacije na području grada Vodnjana. Lani znamo kako je sve završilo, sve je stalo, cijeli naš život je stao, ali to su uglavnom, ponavljam, udruge koje su iz područja Vodnjana, to mogu biti zajednica Ljana, KUD Vodnjan, KUD Bošnjaka i drugih udruga, sad ne bih htjela nekoga ispostaviti, Društvo naša djeca koje redovno rade na tom području, ali tu imamo i udruge iz zdravstva i socijalne skrbi koje su nam jako isto bitne. Sveukupan iznos dodijeljenih financijskih sredstava u ovoj godini iznosi 1.100.000 kuna. Od toga je Upravni odjel za društvene djelatnosti i opću upravu udrugama i drugim neprofitnim organizacijama odobrio 585.000 kuna, dok je Upravni odjel za gospodarstvo i europske projekte udrugama dodijelio sredstva u visini od 150.000 kuna. Sredstva su dodijeljena i za institucionalnu potporu i to temeljem 4 trogodišnja ugovora o financiranju u iznosu od 365.000 kuna.